Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću da radim bosanske lepine. I da krenemo. Za lepine mi je potrebno 500 g bijelog brašna, 400 ml mlake vode, 20 g svježeg kvasca i soli po želji. 20 g svježeg kvasca ću da izmrvim, zatim ću dodati 400 ml mlake vode. Kvasat ću ostaviti 10 minuta. I sad ću da zakuham tijesto. Ne di me da dajem sol. Nis trebao tut, ali nema veze. Trebao je u brašnu. Sad ćemo da sve sastavimo i da umjesimo tijesto. I sad ću rukom dobro da umjesim tijesto. I evo gotovo, praktično prozirnom furnom i ostaje 15 minuta. I zatim ponovo primijesti. Tijesto mi je nadošlo, sad ću da ga ponovo primijesti. Primijest ću ga ponovo rukom, s tim da ću ruku kvasti hladnom vodom. I ponovo ga ostavi 10-15 minuta dok ne nadođe. Tijesto je nadošlo, zatim ću stavila sam malo brašna, koriste što manje brašna. I sad malo premijesti. Kada sam primijesila, sad ću tijesto da popolovim i sjećam na 6 jednakih dijelova. Ovo je mjera tačno za 6 lepinica. Kada sam napravila male loptice, sad ću da ih malo razvijem. Stavit ću malo brašna i razviti. Kad sam pripremila lepine, razvila, sad ću da pripremim premaz. Više od pola kaške brašna i pola čaše vrele vode. Manje od pola čaše. To umuti da nema grudica.
Zatim ću i premazati. Nožem ću napraviti male šare. I evo i gotovo, sad ću da ukrasim čurek od sjemenom, vi možete po želji. I evo i gotovo, spremni su za peče. Rernu sam zagrila na 250 stepeni, a prethodno sam 10 minuta stavila pleh od rerne u rernu da se zagrije. I zatim ću staviti. Peći ću i 10 minuta na 250 stepeni, od 8 do 10 minuta. Lepene su gotove, toliko od mene za danas, pa do sljedećeg videa, ja vas puno pozdravljam.